Dobro večer svima, 29.4.20 je sati prošlo i nadam se da me opet čujete, moje ime je Balint i večeras ćete mene morati trpiti sljedećih sat vremena ima i novih informacija, imamo neke stvari što treba reći šta se događalo, šta će se događati u buduće i nakon dugog vremena izbivanja evo i mene za, za kompjuterom da održimo i večerašnji webinar. Što je Skyway? Evo dok nam se pridruže i ostali koji se nisu mogli ulogirati da kažemo nekoliko rečenica. Ja sam član Skyway-a tri godine, prvo kao investitor, a kasnije kada sam dokazao sebi da je to ozbiljan i pravi projekt, obišao sam neke sajmove, Inotrans Berlin, Riga, Latvija, otišao u Minsk, vidio da se tu stvarno gradi, da su stvarni ljudi, nije netko to pokrenio iz garaže. Onda smo počeli raditi i informirati ljude putem webinara, infocentara po gradovima, prvo Osijek, kasnije i druge gradovi u Hrvatskoj, pa smo se proširili u Srbiju, Makedoniju, Crnu Goru, u Bosnu i Hercegovinu, Sloveniju, Austriju i naravno u mnoge zemlje gdje se radi putem interneta. Evo, drago mi je da me slušate iz raznih zemalja. Skyway je jedan projekt koji je nastao u mislima jednog čovjeka iz Bjelorusije, gospodina Anatolija Eduardovića Junickog, koji je prije 40. godina razmišljao kako riješiti problem prometa i problem nesreća na cestama a 2014. godine je osnovao kompaniju, zaposlio je 25 ljudi, našao je nekoliko većih investitora koji su pokrenuli ovaj projekt. Za ovaj projekt, da bi se skica i sa papira, da se sve to stavi u stvarnost, bilo je potrebno skupiti najmanje 450 milijuna američkih dolara. I oni su odlučili pokrenuti dvije kompanije koje će prikupljati sredstva za financiranje toga projekta. I tako je krenulo i podijelili su 15 faza. Financiranje je trebalo biti između 3 i 5 godina, tako da smo, evo mi tu negdje u tom razdoblju, jer ove godine bi trebalo financiranje biti i završeno. <kuh> Podijelili su u 15 različitih faza, mi se sada nalazimo krajem 13. faze, a sutra imamo web konferenciju za regionalne voditelje i vjerujem da će sutra možda i reći okvirno kada će se mijenjati faza u 14 ili 13.3, to danas još ne znam točno. Ali znamo da je završila jedna izuzetna akcija povodom 70 godina rođenja našeg Junickog. I bila je jedna akcija, dva paketa su bila ponuđena za 500 i za 1000 dolara svaki se mogao platiti odjednom na 9 ili na 10 rata i ljudi su imali tu diskont 70. Ja vjerujem da ste mnogi uspjeli rezervirati makar te, te pakete i u subotu u 23 sata po našem vremenu se ta akcija i završila i e, sedam dana koje je rezervirao još ima rok da uplati makar prvu ratu i onda ostaje taj paket po ovom diskontu. Ali ovaj diskont u 13.2 fazi neće isto dugo trajati, možda još tjedan ili dva, jer kažem već možda sutra dobijemo informaciju. <coughs> Gospodin Junicki je E, tada 2014. krenio sa 25, a danas zapošljava oko 1500 ljudi, od toga 600 visoko kvalificiranih stručnjaka, a o, još 800 raznih specijalista. E, konkurs ili tečaj je uvijek otvoren, sad sam malo prije gledao, e, bilo je e, 11 plus radnih mjesta gdje se, e, gdje se možete javiti, pa ako netko želi raditi za kompaniju ili u Bjelorusiji, kasnije će biti i u Emiratima, a možda se neki poslovi mogu odrađivati i preko interneta. <tuh> Ta brojka će se penjati do 100.000 ljudi i e, zato je predviđeno oko 10 godina, a Junitski planira do tada imati između 400 i 500 ciljanih projekata, a više milijuna, čak možda 4-5 milijuna kilometara trasa izgrađenih širom svijeta, znači baš na svim kontinentima. Skyway projekt je, možemo reći da je jedna revolucija u transportnoj industriji, vizualno ne izgleda puno drugačije od nekih danas naš, nama poznatih željezničkih vrsta prijevoza, međutim, tehnologija je sasvim drugačija, sam pristup toj vožnji ekologiji je sasvim drugačiji. Danas sam odlučio da neću ulaziti toliko u detalje, tehničke stvari, tako da većina vas već poznaje ovu tehnologiju. Nedavno smo obišli čitavu našu regiju, bili smo u Ljubljani, pa obišli smo Čakovec, Zagreb, Split, Pulu i Rijeku. Naravno u Osijeku uvijek budemo i bili smo u Srbiji i Makedoniji, tako da smo dosta toga odradili i ovako. A sada sljedeći utorak ponovo imamo u Subotici. Ja vjerujem da ću sutra uspjeti staviti plan za nadolazeće razdoblje, a ovi webinari su svaki ponedjeljak u 8 sati na uvijek istom linku, tako da to možete znati i pratiti. Pardon. Tehnologija je zelena, dakle energija vjetra i sunca se pretvara u električnu energiju sa kojom se pogone ova vozila na drugoj razini i to automatski znači je, promet koji nema doticaja sa vozilima dolje na zemlji ili na širama. i na taj način se izbjegava gužve i čak i teoretski nema mogućnost da se sudare sa drugim vozilima. Najviše investicije je otišlo u Park u razvoj ovih vozila. Danas ćemo vidjeti dosta slika. 380 milijuna dolara je do sada uloženo, mi smo dva put bili u tom ekotehno parku, tamo se nalazi i muzej, oni prvi kamioni UAZ koji se testirali, a na više hektara površine se prostire taj ekotehno park gdje se radi testiranje certifikacija i isprobavanje vozila. Znamo da su sada počeli raditi i šestu trasu i radi se ova izvedba takozvana tropik, tropska izvedba, koja, ako ne čujete, najbolje bi bilo da se izlogirate pa se ulogirate, jer mislim da onda funkcionira sve. Ovu tropsku izvedbu rade identično onome što se gradi i u Dubaju, iz razloga da se u Marini Gorka u Bjelorusiji mogu isprobati sve i sve eventualno greške koje se događaju da se otklone i na taj način kada se pošalje već u Dubaji gdje gradimo prvu komercijalnu i tesnu stazu i prateće objekte da se tamo može normalno znači staviti u promet. Evo ovo su dvaš današnje slike, testiranje novoga junikara, tropske izvedbe. Šta znači tropska izvedba? To znači da u vozilu ima duplo, duplo jači klima tako da plus 60, 50-60 koliko je vani, da unutri u vozilu ne bude više od 20-22 stupnja i naravno ima još i duplo pojačanje akumulatora tako da može ići i bez struje više vremena ovo je jedna znači jedno vozilo unicar sa četiri sjedala koje će se kretati šarđom, šarđom i gradom dubai i vozit će se autonomno to znači bez vozača. U Ekotehnu parku već više od dvije godine testiraju sva ta vozila i mnoga su dobila već dozvolu za javni putnički prijevoz. Mnogi imaju certifikate, a uvijek se traže i novi certifikati, upravo sada ta tropska izvedba. Tvornica je smještena u Minsku, sada je proširena, tako da ova zgrada koja se vidi iza, kreće sa serijskom proizvodnjom u devetom mjesecu ove godine. Za sada se radi malo serijska proizvodnja i pet vozila mjesečno se rade. Naravno to je izuzetno zaštićeno od očiju javnosti i novinara, kad se zovu novinari ili se radi prikazivanje, intervju, onda se maknu sve ono, one tajne stvari što su kao poslovna tajna i na taj način onda se može prikazivati. Ovo je klasični unikar sa 18 sjedala, pa onda imamo ponovo tropsku izvodbu, vidite na ovim vozilima već smiju staviti oznaku RTA to je ministarstvo transporta Dubaja koji je inače odvojio oko 19% godišnjeg proračuna odnosno 25 milijardi američkih dolara za ovu godinu gdje se počinje raditi 25% grada žele oni izgraditi autonomno bez vozača. Klasični Unicar kojeg smo imali prilike vidjeti u Minsku, to smo baš mi slikali, je izuzetno lijepo, ugodno oku i jako udobno se voziti. Univind je jedna kombinacija vozila gdje se mogu dvije osobe, međusobno gledajući, možete se kartati, razgovarati ili čak i spavati i e, voziti se po gradu, međugradski promet, vozilo ide isto kao i ostali 150 km na sat. Dovoljno je samo ući u vozilo, ukucati mjesto na, kao navigacija gdje želite ići i vozilo će vas obavijestiti kada stignete na odredište. <kuh> Unibike je također vozilo sa dvije osobe, s time da je najpopularnija izvedba gdje možete i sami sa pedalima kao osobnom biciklom upravljati i voziti i to će biti odlično za putovanje na posao ili jednostavno za razgledavanje nekog nacionalnog parka ili parkova prirode i putovati i uživati u tom vozilu. Sva vozila su opremljena vlastitim sigurnosnim sistemom, komunikacijskim sistemom, prijenos da da informacija blockchain tehnologijom se prenose podaci, tako da ne postoji mogućnost zloupotrave i GPS gdje se u svakom trenutku zna u kontrolnoj sobi gdje se vozilo nalazi, kojom brzinom ide, da li stoji i sve potrebne podatke. I naravno vlastiti sistem napajanja. Izvede će biti od 20-30 minuta bez struje do čak neke gradske izvedbe i do 10 sati i na taj način će osiguravati veliku autonomiju. Kontrolni centri se, će se nalaziti za svaki ciljani projekt. Znači ako jedan grad izabere, naruči, izgradi se, onda će morati osposobiti, a zato posebno edukacijski centar u Šarđi, kod Dubaja, gdje će osposobljavati te stručnjake koji će voditi brigu o prometu i upravljati ovim sistemom. Naš gospodin Junicki, prvi čovjek kompanije, je napravio jedno vozilo koje ide 600 km na sat, zove se Unibus U4362 i predstavljio ga je u devetom mjesecu prošle godine u Berlinu na najvećem svjetskom sajmu željeznice. I naravno, bi vozilo je bila najveća atrakcija, a ove godine u Dubaju, odnosno u Šarđi, će krenuti testiranje i traženje e, e, certifikacije za brzinu od 350 i kasnije 500 km na sat. Njegova putna brzina će biti 450, a maksimalna je 600, ali dozvola će se tražiti za sad samo za 500 km na sat. E, vozilo je opremljeno najmodernijom tehnologijom. Ovo što vidite su kotači koji idu na tračnice. U sredini je motorni, motor, motor pogon i sa desne strane možete vidjeti diskočnice i na, sa ovim ovakvim pogonom će se znači upravljati. Šine su isto posebne, napravljene su čelične glave, unutrašnjost sa čeličnim sajlama oko 250 i ispunjena šupljina betonskom i gumiranom smjesom i ispod ide e, široko pojasni internet i dovod električne energije tako da ovo vozilo nikada neće moći ići na nekim klasičnim šinama mora se izgraditi posebna trasa, zato je Skyway je tako veliki projekt jedinstven je i zato vjerujemo da će zavladati jednog dana svijetom i da će prvo milijuni kasnije i milijarde ljudi koristiti ovo vozilo ovakva vozila i svaki dan se prevoziti unutrašnjost vozila je isto vrlo moderna. Kada sjednete u vozilo osjećate se kao da ste sjeli u jedan moderni novi avion. Ima sve što modernoj osobi treba. To je jedan tablet povezan sa internetom na kojem možete se upravljati visinu, eh, hlađenje, grijanje sjedala, gledati filmove ili jednostavno pratiti put eh, gdje se vozite. Skyway je napravio jedan prototip Unimobila, koji e, moguće da već ove godine krene u serijsku proizvodnju, nemamo još e, službenih podataka, ali vozilo je napravljeno posebna izvedba za osobe sa invaliditetom, da se jednim daljinskim samostalno može pristupiti vozačkom ili suvozačkom sjedalu, a na 220 V za 10 sati se napuni baterija koja je sposobna sa ovim vozilom voziti do 100 km na sat, najveća brzina, ili oko 150 km autonomije. Biće vrlo interesantno, još uvijek postoji web stranica na Unimobil gdje možete dati neki savjet ili preporuku. Skyway je napravio jedno vozilo, jedan dron koji može tonu i pol terete prevoziti, 700 km autonomije, tri čovjeka voziti, a služit će za završne radove u građevinarstvu i iz tog razloga, a on se već može i naručiti, 3 miliona dolara košta jedan i ako nekome treba, može ga već naručiti. Ovo su vozila koje je Skyway izradio do danas. Dakle, da ih sve ne nabrajamo, sa 2, 4, sa 24, sa 18, 16, 48 izvedbe, 6 i naravno nekoliko teretnih, te ovaj zadnji koji će prevoziti kontenere sa brodom. Evo imamo veliki pozdrav iz Brazila do našeg Brune i mi njega pozdravljamo. Ove godine bi trebao biti predstavljen još jedan Unispeed, to je vozilo koje prevozi do 300 putnika, sljedeće godine će ići i do 500 putnika, dakle opet novo vozilo i juri će 500 km na sat. Nemamo još ni jednu službenu sliku, ali vjerujem tamo negdje na jesen će već biti nešto toga. Uh, izvedba stanica, ima ih više desetaka ili jedno okretište. Ovo je baš stanica u Šarđi koja se sada gradi. Vidit ćemo sad uskoro i slike sa gradilišta. Ili moderna izvedba uh, gradskog stajališta gdje uh, se vidi koliko malo prostora zauzima ova tehnologija i gdje nesmetano, znači jednostavno pravi rasterećenje postojećeg prometa u gradovima. Imamo i projekt Luka gdje se mogu brodovi usidriti usjedriti i čak do 100 brodova odjednom sa ovom tehnologijom za prijevoz kontejnera se može raditi utovar i istovar i po proračunu Junickog jedan veliki teretni prekooceanski brod se može za 17 sati istovariti i za slično vrijeme utovariti. Mnogi misle kada vide ovu tehnologiju da je izuzetno skupa. Cijena izgradnje Skywaya upola jeftinije od klasične željeznice, 4 puta od kamionskog transporta, oko 8 puta od metroa, i desetak do 15 puta jeftinije od levitirajuće magnetne željeznice. Isto tako ekologija najmanje zagađuje ova tehnologija, zatim održavanje sustava što je izvjetno bitno, jer kad neko investira nekoliko desetina ili stotina milijuna dolara, vrlo je bitno da povrat bude što prije, a ne za 50-60 godina kao što je to slučaj kod metroa. Isto tako sigurnost, daleko možemo najsigurnije, najveću sigurnost prometa dati putnicima u odnosu na sve ostale. Da li je zračni, morski promet, vodeni, znači bilo koji cestovni, sve je bolje. Skyway trenutno na 17 svjetskih izložbi sudjelovao i to na više kontinenta u Europi, u Rusiji, Aziji, Dubaju, Izraelu, tako da na Bliskom istoku i to će se još i dalje širiti. Sada neće ići na svaku izložbu, ići će samo na one koji izračunaju da je najbolje i najisplativije. Evo i nas, u devetom mjesecu posjetili smo, naravno i Unitski se slikao sa nama, to je jedan dio naše ekipe, bilo je iz naše regije oko 80 ljudi, u ta tri dana, mi smo zadnji dan bili, a opet je bila velika gužva. Skyway je već sada u 13. fazi, toliko uznapredovao da je počeo graditi, ni manje ni više nego u Šarđi, znači u Emiratima, kod Dubaja i počeo je graditi jedan inovativni centar i prve staze koje će biti u prvoj fazi gotove sredinom šestoga mjeseca. Šarđa se nalazi sjeverno od Dubaja. Ako krenete od centra Dubaja, to vam je nekih 40 minuta od aerodroma možda nekih 20 minuta. To se radi taj inovacijski centar i Akademija za školovanje obuku stručnjaka. Za sada je, koliko sam vidio, temelja ima za pet zgrada i ne znam koliko će sad biti u šestom mjesecu gotovo, ali u prvoj fazi 25 km i brzine 500 km. To će biti i komercijalna i tesna. A druga faza isto kreće ove godine, 60 km brzine 500 na sat i samo komercijalna i onda treća faza za hiperbrzine 1250 km na sat. Inače, mi imamo dva centra za certificiranje, Marina Gorka i sad će biti Šarđa gotova za dva mjeseca. U prvoj fazi je bilo planirano znači Ekotekno park i završetak svih 15 faza. Paralelno od toga postoji i prijelaz u drugu fazu. U drugoj fazi se, će biti novi projekti, Skyway projekti i hiperbrzine. Za tu hiperbrzinu oko 2 milijarde dolara će biti izdvojeno i to će biti financiranje jednim dijelom i našim tokenima gradit će se tropske brze pruge novi unikar i mostovi to sve nije bilo planirano u prvi 15 faza a pokazalo se za potrebnim i e, drago mi je da da je e, sada e, da se ozbiljno razmišlja i o tome evo ja sam prije Nekoliko tjedana bio tamo na gradilištu, da se i osobno uvjerim, bilo je još desetaka naših suradnika iz Slovenije, pa smo unajemili jedan bus i otišli na mali izlet u Šarđu. Sljedeći, sljedeći izlet u Dubaj planiramo negdje u desetom mjesecu, sad ćemo vidjeti u šestom mjesecu koliko će trasa biti i junitski je rekao da će se Arapi moći voziti, i onda vjerujem do 10. mjeseca će biti već pušteno i civilima i investitorima, mislim da će biti jako veliki e, izazov i veliki interes za ići u Dubaj, ali nas 80-100, za sada koliko ima prijavljenih, čemu se organizirati pa onda otići tamo evo ovo su prve slike koje sam ja iz daljine mogao uslikati već tjedan dva nakon toga a to je evo otprilike mjesec dana mislim da je tako nešto bilo ako pogledam baš na avionskoj karti evo ostala mi je čitava sačuvana to je prvi puta to je bilo 1. aprila pa evo ga znači ne mjesec dana da sam se vratio iz Dubaja i e, oni koji me slušaju već nešto više od dvije godine na webinarima e, uvijek znaju da prvo pokazujemo vizualizacije i slike iz projekata kako će izgledati ali e, prođe neko određeno vrijeme, 4-6 mjeseci, i onda jednostavno to postaje stvarnost. <tak> Tako smo pokazivali vizualizacije kako će se vozila kretati, a danas imamo mnoštvo e, video informacija, video na YouTube, e, stvarnih vozila i naravno čak smo se i mi vozili. Evo ovo što sam e, ja slikao još tada, to je ova temelj za, za ove stupove. I evo današnje slike možemo vidjeti da su počeli stavljati ove stupove. Ovdje na ovoj drugoj slici isto možemo vidjeti. Već se može vidjeti na drugoj, ajmo reći tako, parceli. Inače, šarža, šarđa je područje, čisti pjesak, donio sam pola litre pjeska, tako da su mogli ljudi vidjeti na prezentacijama. Sve je čisti pjesak i jako je teško graditi. Prvo se rade temelji, oni traju najduže i to su od devetog mjeseca do sada radili, a sada već imamo šta za vizualno islikati. Šarđa se prostire ovaj dio na 175 hektara, tu će 200 kompanija graditi svoje sjedište i to samo inovativne kompanije koje će se baviti razvojem raznih, razvojem za vodu, za, za hranu, za tehnologiju. Znači 200 kompanija ovdje ove godine već započelo gradnju, a sljedeće godine će to biti sve gotovo i već će se predstaviti jer znamo da će biti Expo 2020. ovdje i predstavit će se znači i to. Tu možemo vidjeti kako se temelji znači iskopava suhi pjesak do mokrog pjeska. Radi se armirani beton, tako da ima črstinu. Sasvim je drugačija tehnologija gradnje. Junitski je to više puta u intervjuima spomenuo, da su morali i to naučiti. I naravno tu su lokalni izvođači, koji rade danonoćno, a sad kad bude vrućine, onda više će se i noću raditi nego po danu. <hled> e, vidi se da na gradilištu, ja sam tada izbrojao tri desetaka radnika koji su radili, istina dvojica su ležala tamo gdje smo mi bili i <hled> rekli su nam da nije baš pristojno da se šetamo, pa smo ih poslušali ali kada bude to se gotovo, naravno onda ćemo imati i službenu pozivnicu, pa ćemo moći sve to izbliza vidjeti, slikati, snimiti. Evo ove zelene snimke su noćne snimke, tako da se vidi da se tu radi. I onda još malo vizualizacije, a za koji mjesec ćemo onda te vizualizacije i maknuti iz naše prezentacije jer ćemo moći slikati prave zgrade i prave slike pokazati. Ali to tako ide. Oni koji su 2014. investirali, oni su vidjeli neki papir, neke skice, neke vizualizacije i čekaju već 3-4 godine, ali su dobili više dionica. Mi ćemo čekati puno manje zato što je sada već projekt krenio u izgradnju, kreće serijska proizvodnja ove godine, ima više, desetak, više od deset certificiranih vozila, predstavili su se u Dubaju na ovom sajmu sada što je bilo u drugom mjesecu, 400 visokih dužnostnika je bilo pozvano na taj sajam, i svi su oni vidjeli Skyway i tehnologiju. Ovo što sad gledate je VIP Unicar, specijalna izvedba za bogate Arape koji se žele vrlo luksuzno voziti i naravno uz prateće osoblje. Drago mi je da će već u prvom projektu krenuti i solarne elektrane, jer naravno oni imaju dovoljno struje, ali kao što ste mogli čitati, Emirati grade najveće solarne elektrane na svijetu, znači prijeći će i Brazil i Australiju, čak i Kinu, i žele imati 100% obnovljive izvore energije. Ovo je ta slika iz, sa tog samita, tu u ovom, ovom smeđem odjelu možemo vidjeti vladara, Dubaja i iza njegovog sina koji je presto nasljednik, a ova gospođa je direktorica za razvoj, evo baš sam i to danas e, saznao, nemojte me pitati njezino ime, druge put ćemo zapisati. Inače, vladar Dubaja se na svakom, u svakom hotelu, na nadvožnjacima, u trgovinama, nalazi sa lijeve strane. U sredini je vladar Abu Dabija koji je ujedno i predsjednik Emirata, vladar Dubaja je potpredsjednik i premijer, a sa desne strane je sin i prestonasljednik za Dubaj. Ovo je bilo u našem Atana hotelu. Sastanci se redovito održavaju, možemo uvijek vidjeti nove slike za ove nove projekte. Inače, na službenoj stranici RTA, Ministarstva transporta Dubaja, možemo vidjeti, ovo je gospodin Matar El Tajer, on je generalni direktor i predsjednik odbora, izvršni direktora e, e, ministarstva i sa gospodinom Pavelom koji je direktor Skyway Green Tech tehnologije u nadzor našega junitskog. Ovdje je potpisan memorandum o razumijevanju i do 2030. godine Ministarstvo transporta Dubaja želi 25% autonomnog prijevoza u Dubaju. I ako to bude i dalje 20-25 milijardi godišnje, onda mislim da će Skyway imati tu jedan lijep dio kolača, a znamo šta to za nas znači, povećanje cijena dionica i naravno veće dividende. Brend kojim će biti predstavljen je Dubai Sky vozila. znači Unicar Tropska izvedba, Unibike i bit će znači ovi VIP Unicar, to će biti specijalna vozila tih šejka. Na Twitter i na Instagram stranicama možete vidjeti gdje su oni predstavili i šta su napisali. Dakle, to je bilo sve u drugom mjesecu ove godine. Onda imamo projekt u Abu Dhabiju. U Abu Dhabiju će se raditi ti takozvani mostovi. Znači, Umjetni otok, zgrada, stambena zgrada i povezivanja sa takozvanim mostovima koji će ići od 500 do 2000 metara. Dakle, 2 km sa kablovima koji su debljine mobitela i koji će moći prevoziti unikar i ljudi će tu se ići od jedne do druge zgrade ili na obalu kao sa liftovima. Dalje, gradit će se pametni gradovi, isto u Abu Dabiju i kasnije u Indiji. Ima još jedan europski grad, odnosno država koja isto želi, ali za sada to ne smije otkrivati, jer znamo šta se događalo kada su pre rano otkrili. Projekte, odmah najđa konkurencija i napravi malo štete, do te mjere da su jednostavno morali prekinuti čak i ugovore. Ovo što sada vidite to je Unispeed koji će povezivati morskim putem Abu Dhabi i Dubaj. To će biti negdje 110-120 km i to će isto biti jedna velika atrakcija. Inače već i turističke agencije pozivaju Dubaj da uskoro dođete provozat se sa najmodernijim zračnim vozilima, tako su naveli. Kuće, eko kuće, to je danas u modi, ljudi se vraćaju prirodi, žele ostaviti gradove gdje je zagušeno i gdje ne možete zdravo živjeti. Kada je potpisan memorandum o razumijevanju, tada je otvoren put u Emirate, koji inače, ako iskreno kažemo, nije tako velika zemlja, ali dovoljno bogata da to izgradi sve u nekoliko godina. I sada će u šestom mjesecu oči Dubaja, Emirata, Australije, Indije, Indonezije, pa čak i Rusije i Europe, biti usmjerene u šarđu gdje će se vidjeti kako će se testirati u stvarnoj, u tropskoj izvedbi, kako će se voziti i ako to sve bude u redu, onda već kako kaže gospodin Maslov, u drugoj polovici će toliko projekata krenuti ove godine 2019. da sljedeće godine jel, možemo očekivati i prve dividende. Dakle, ovo su sve trase u Emiratima koje su moguće već ove i sljedeće godine početi i graditi. Imamo naravno mnoštvo drugih projekata. Na stolu kod nadežde gospođe Junicki nalazi se oko 450 ponuda i projekata. Više od 120 je već ili potpisan predugovor ili memorandum o razumijevanju ili ugovor neki se isfinancirani, neki se financiraju. Dakle, oko 120 realnih projekata koji mogu, kako se riješe papirologije i financiranje, mogu se početi graditi. Tako je govorimo o St. Petersburg, Moskva, Jekaterinu, Vladivostok, preko 8500 tisuća km i to ako ruske banke isfinanciraju sa 70%, onda ovo može isto ići u gradnju i naravno to će biti najduža relacija jer praktički povezuje skroz istok do zapada, znači sam Petersburg, ali to naravno neće stati na tome. Znamo da postoji ona relacija Moskva-Minsk, to je neki 700 km, i onda od Minska preko Varšave pa budimpešta subotica beograd skopje i dalje do grčke pa kasnije turske dakle to je plan i budimpešta prema ljubljani i prema italiji da se i to poveže i onda naravno može znači francuska španjolska portugal sve, sve to znači funkcionira <hled> Uh, imamo sasvim realne projekte, Brazilu, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Kazastan, Italija, Njemačka, Švicarska, San Marino, Turska, Indonezija, Peru, Argentina, Obala, Bjelokosti. Puno govorimo o tim projektima, kažem to je sve uh, se razmatra. Priznali su čak da su zatrpani sa tim projektima, da ne znaju sve sa kojim da krenu, kako da otpočnu i mi im još filujemo nove projekte u Makedoniji, Skoplje, pa onda onaj drugi dio od granice Kosova, pa Tearce, Gostivar, Tetovo, Gostivar, 55 km, pa bit će tu još projekata, nema veze, neka samo krene jedna, a jedna je krenila, onda ide druga, treća i tako jedna po jedna doćemo do 50, do 100 i onda nema, nema zime i nema problema. Još bih rekao neke informacije. Inače, ove webinare zato održavamo kako bi mogli razumjeti gdje se nalazimo, kamo idemo, Webinari služe za one koji žive s ovim projektom i drago mi je da uvijek ima jedna ekipa koja redovito sluša. Naravno razumijemo i da ne možemo uvijek slušati u ovo vrijeme, ali zato za dva dana bude na youtube -u. naša Marija koja vodi ovaj sustav za webinare, uvijek nam to postavi i taj link se uvijek nađe u našoj Facebook grupi. Ono što se sada još planira, poboljšanje organizacijskog i zakonskog okvira za financiranje novih projekata Skyway tehnologije. Onda stvaranje atraktivnog marketinškog modela, izrada modela za rad sa platformom Skyway Blockchain. O tome ću još malo govoriti kad dođemo do te slike za našu, naš token. Ulazak na tržište investicija sa novim proizvodima onda olakšavanje procesa ulaganja i njegove stabilizacije uz pomoć blockchaina, investicijski timovi i lokalni ICO, znači o tome govorimo, lokalni ciljani projekti, osiguranje ograničenog otkupa, to ću isto reći, i sudjelovanje u pripremi za ulazak na IPO, odnosno izlazak na burzu. To je sve 2019. do 2021 tko je sada uključen i koji je kupio već pakete, znači sudjeluju u financiranju, moramo to tako baš reći, bit će uključen u raspodjelu dobiti od svih tehnologija koje je uložio. Dakle, vi ne morate sad brinuti iz kojeg ćete ciljanog projekta, iz koje tehnologije imati 20% neto dobiti kompanije ulazi u isplatu dividendi. Dakle kap ko kap i imat ćete znači od svih projekata i svih tehnologija. To znači ako sada Skyway izgradi jednu zgradu ili jedan hotel recimo u San Bernardinu, ili jednu trasu u Dubaju ili moderan pametni grad u Indiji, vi imate dobiti od svih. Znači, dobit će biti od izgradnje a kasnije će biti dobit od prodaje karata, ulaznica, ne znam, prodaje stanova, stanarina i tako dalje. Kako znati da ste dioničar i da imate dionice, kada ćete ih dobiti? Dionice ćete dobiti tog dana kada kompanija izađe na burzu. Vi sada možete vidjeti izvadak iz registra dionica koji je potpisan i ovjeren od strane Unitskog u vašem back-office. Tamo vam je sve napisano, preuzmite taj pdf i spremite ga na svoj kompjuter ili ga isprintajte. To se može naći u vašem back-office gdje kad idete na moja ulaganja i moji certifikati odmah prvi meni. Zadatak SkyWay-a je da postave zelenu tehnologiju na tržište, da donesu mnogo projekata kroz SkyWay blockchain platforme, a ne nekome drugom služiti. Evo. Ovdje još je rečeno da oni koji nakon tri godine ne budu zadovoljni, mogu dobiti natrag iznos koji su financirali plus 4% godišnje kamate. Ovo što sada planiraju je pružanje ograničenog otkupa uložene investicije. Kaže, razvijaju se mogućnosti za to. Znači, reotkup će najvjerojatnije početi od trenutka pokretanja blockchain platforme. I što je pravno i opravdano. Dakle, mora biti to sve legalno. A prvo će imati prednost osobe starije od 60, odnosno 70 godina. Ako za 2-3 mjeseca krene, znači, blockchain platforma i prodaja tokena, onda će vjerojatno biti znači i ta mogućnost. E, Mnogi su pitali koje su prednosti razmjene dionica za tokene i posjedovanje tokena. Kaže Maslov da nema posebne koristi, ali postoji operativna prilika u početnoj fazi. Token je alat koji omogućuje da se igrate na tečaju. Na primjer, jučer je na burzi bila 3, kupili ste, danas je 5, možete prodati. Dakle, bit će na kriptoburzama, i moći ćete malo trgovati sa njima. Token ipak ne daje priliku za isplatu dividende, a dionice nude tu mogućnost. Ali možete sudjelovati i u ciljanim projektima i sa dionicama i sa tokenima. To samo ovisi o određenom ciljanom projektu. Kaže Maslov da je malo isplativije imati dionice, ali dobro je držati jaja u dvije košare. <kuh> Onda je bilo pitanje zašto moram sudjelovati sa svojim dionicama na ciljanim projektima ako ću dobiti profit od svih njih. Sa vašim dionicama dobit ćete dividende od svih projekata, a ako posebno uložite u jedan projekt, onda dobivate iz toga isto dividendu. Jel? Naravno ako je projekt profitabilan, tako da nećemo ulagati baš u svake projekte. Ako se vratimo na naš početni poslovni plan, možemo vidjeti da je prije dvije godine odgođena izgradnja pruga velike brzine, ali se znatno povećao obujam gradnje. I ono što je bitno, da su sada počeli raditi znači u Dubaju. Znači vratilo se jer u Dubaju su dobili dozvolu za to tako da će se znači, prebaciti tamo a bilo je, bilo je e, u planu da se to radi u ovome u, e, u, u marini gorka dobro evo kako ide investicija ovo su neki ciljani projekti u e, kada smo imali seminar u Slovačkoj, tada su nam predstavili 15 ciljani projekata koji su potpisani, to je Gent u Belgiji, znamo da ima onaj projekt u Vijetnamu, San Bernardino u Švicarskoj, onda Tallinn u Estoniji, to su sve potpisani projekti koji se sada financiraju. San Bernardino projekt Ovdje možemo vidjeti tu, ovo ne bi smio čak ni pokazivati, tu možemo vidjeti povezivanje dva skijaška centra, 132 milijuna eura košta taj projekt i Skyway počeo financiranje sa 50 milijuna eura i vi možete sudjelovati u tom projektu od 1000 dolara pa na više ako želite. Već sljedeće godine možete imati dividendu od toga, 7% godišnje, ili ostaviti da se potpuno sve završi za nekih 6 godina i onda imati dobit između 200 i 300%. Dakle, to je mogućnost za San Bernardino. Otprilike skice idu ovako znači čak do 1953 metara visine i to je znači taj skijaški San Bernardino. ja nisam još dobio ugovore, ugovori se prevode, bit će na njemačko, odnosno da, njemački će biti engleski, bit će hrvatski i bit će talijanski. E sad ruski da li će biti to ne znam. čim dobijem ugovore, ja ću vam to pustiti na mail i u Facebook grupu, mogu to jako brzo dobiti, možda već za 10 ili 15 dana, tako da ćete moći sudjelovati u tom projektu. Za sam Bernardino ide isključivo uplata putem banke, na banku u Luksemburgu, a kompaniju su registrirali u Americi, zato da i američki državljani mogu financirati ali banka će biti kod nas u Luksemburgu, a ne znam sad za Amerikance, ja mislim da će oni tamo plaćati u američkoj banci. <tip> za San Marino nisam čuo nove vijesti, zato nisam ništa ni spominjao, ovako budemo čuli nešto novo, raspitamo se pa ćemo vidjeti i za taj projekt. <tip> <tip> Sam Bernardino projekt ide financiranje, znači ti 50 milijuna eura. Možete birati dvije opcije. Imati 6 godina, 7% godišnje kamate i dobivati svake godine, ili druga opcija, ne dizati ništa, ali kad jednom potpišete ugo, ne možete ga mijenjati više. Druga opcija je da nakon isteka 6 godina, podignete, dobijete nazad glavnicu i dobit između 200 i 300 posto jer su takav, takav proračun izračunali. Sada imaju neki milijun i pol gosti u tim hotelima, a to će se povećati na oko 2,5 milijuna. Zato već mogu za iduću godinu, pošto ti hoteli i skijaški centri rade, samo idu te obnove, gradnja dva hotela i trase, Bit će, ja mislim, nekoliko trasa tamo. Tako da već ko bude htio, može sljedeće godine i dobiti na tome. Kako ide crowd investing? Znači, investitor investira u jedan projekt, jednu ideju, ostavi svoj novac, povjeri nekome, taj radi sa novcem i izgradi projekt i kada prođe određeno vrijeme, godinu, dvije, tri, pet godina, ostvaruje dobit. Mi u Skyway Capitalu radimo na taj način da Skyway Capital nas registrira besplatno, da nam back office, web ured na 28, 9 jezika. <kluh> Proces prebacivanja i registracija naše investicije sada, Traje oko dva mjeseca u GTI. GTI je matična kompanija koja ima intelektualno vlasništvo još od 2014 vrijednost 400 milijardi američkih dolara. Znači svi ti patenti i to intelektualno vlasništvo je toliko bilo procijenjeno. To nije SkyWay procijenio, nego kuća iz Engleske i GTI ulaže u razvoj, proizvodnju, ispitivanje i promociju i izgrađuje ciljane projekte. Dobiti od ciljanih projekata i kasnije Skyway sudjeluje minimum sa 25-30% učešća, znači dio dobiti od prodaje karata, ulaznica, vožnji se vraća nazad u GTI i neto dobit 20% GTI isplaćuje vama preko holdinga. Imamo tri holdinga, Sad su napravili nedavno i taj treći, tako da su i velike investitore isto morali staviti. E, prodaja dionica e, ostaje, znači 14. i 15. faza. E, to, je, to su osnivačke dionice koje ćemo mi dobiti kupovinom ovih paketa i e, sudjelujemo u svim projektima kao što sam malo prije i rekao. Posebno će biti za ciljane projekte, tipa ovog San Bernardina bit će ulaganje u token za ciljane projekte, tako da otvara mogućnosti, jer oni neće zatvoriti to crowdfunding grupno financiranje, ostavljaće za ciljane projekte i za male i za velike investitore. Paketi ovi se nalaze još znači, vrlo kratko vrijeme, Svi ih možete u back office -u pogledati, tako da neću sada puno o tome, znači za 1000 dolara u prosjeku 37.000 dionica. Svaki novi član još uvijek ako u roku 7 dana kupi paket ili pakete dobije dodatnih 10%, ali je bitno da plati makar prvu ratu, pa si gledajte onda da kada se registrirate da brzo napravite verifikaciju da možete i uplatiti. Imamo razne dječje pakete, 65 i 150 dolara mjesečno, premium pakete od 25, 50, 100 i 150 tisuća, ili mjesečno 500, 2,5 i 5 tisuća dolara. Najmanji paketi su od 25 dolara, 50, 100 i 200 dolara mjesečno, svi idu na 10 otplata, ako želi može i ranije otplatiti iz tablice se mogu kupiti već od 15, 30, 50 do 5000, tu je malo nepovoljnije, a oni koji su zaboravili platiti, pa im se vratilo, vratio iznos na share račun, jedno možete zatražiti da vam se reaktivira, samo je dovoljno na četu reći, napisati na online chatu da želite reaktivaciju, a oni će vam reći uplatite sve ove rate što ste propustili i postojeću i oni će vam za minutu reaktivirati. Ako to jednom napravite, više nemate pravo, ako prestanete plaćati, onda možete kupiti samo iz tablice. Ne možete to kombinirati sa drugim paketima. Evo, vjetnamci su napravili realne cijene, dionica, dakle u devetoj fazi je bilo otprilike 1 cent, u 13. je 3,4 centa, a već u 15. će vaše paketi dionica vrijediti 5 centi. Unijski je najavio da ove godine se planira zatvoriti. Moguće je, evo kao što su sad napravili akciju, tako da se brzo rasproda, ali će biti možda i moguće da jednu fazu prodaju, možda 15. pa nam ostaje onda još 14. faza. Ili ako krenu izgradnje u Emiratima, onda će Unitski imati dovoljno novaca za završetak projekata, jer može dobiti nekom ili komilijardi predujima i onda ovih nekih 50 i nešto milijuna dolara, koliko treba još skupiti, neće biti potrebno. Ja preporučujem da si makar jedan certifikat naručite. Vijetnamci vidimo na slikama maršuca time neki su naručili po 30 komada, za 10 dolara možete i dobiti jedan certifikat gdje isto imate potvrdu znači da su to vaši, vaše dionice. Kompanija planira izaći na dvije burze, to je London i Tokio sa cijenom od 1 dolar. Zadnji put je neko pitao. Igor mislim, zašto sa jednim dolarom Junitski je tako odredio da od početka, tako su napravili sa svojim financijskim stručnjacima, da se kada se zatvore svi 15 faza, počne se graditi desetak ciljani projekata, naprave ono što je potrebno u Marini Gorka, sada ovaj inovacijski centar će biti isto brzo gotov, u Šarđi, onda se mogu pripremiti i izaći van na burzu. Datum još nije određen, ali po planu je od 2019. do 2021. Za sada još uvijek govore taj datum i malako je moguće znači da iduće ili 2021. godine kompanija izađe van na burzu. Evo to je od maslova upravo to što sam ja sada rekao. Token sada je zadnja informacija rečena za dva mjeseca da će biti gotov white paper. Sada da vidimo ovdje nema. rekli smo milijarda tokena, 50 dolarskih centi. Moja preporuka nemojte mijenjati, ali sami odlučite ako imate pravo zamijeniti dionice za tokene, jer skuplje je sada kupiti dionice nego tokene. Ako želite token, za 1000 tokena, za 500 dolara ćete ga moći kupiti. Ja mislim da će biti i mali paketi, bit će ista cijena tokena i za male i za velike investitore i moći ćete ih kupiti i kasnije onda na... Prvo će biti, da vidim ovdje, da, prvo unutar članova i sada razvijaju tu platformu, i za sljedeća dva mjeseca će biti white paper. Kaže, nemojte se brinuti, nitko neće zakasniti. Kasnije će izaći na kripto burze i onda ćemo tamo moći razmjenjivati i prodavati dalje. Ja vjerujem da će jako narasti, zato što je, zato što je interesantan projekt i jako malo. Jedna milijarda tokena, ako vjetnamci ulože novac, oni će to kupiti za 15 dana ako saznaju za to. Tako da mislim da će jako brzo rasprodati jer imam iskustva sa drugim kompanijama koje su davali po 12 pa 50 milijardi tokena pa prodaju za nekoliko mjeseci. Sa tokenima rekli smo financiraju se ciljani projekti solarne elektrane, izgradnje eko kuća, toraj stanice blockchain platforma i humus sadnja zelenila. I za sami kraj, nekoliko kompanija koje su uspjele, mnogi ljudi su prešli preko toga, tako i za Skyway, neki ljudi dođu, poslušaju i kažu ja u to ne vjerujem, to je previše futuristički za mene. Neki ljudi koji su u Alibabu uložili 100 dolara, danas imaju 160 miliona, koje uložio u Google 100.000 dolara danas isto ima nekoliko miliona. Ako ste Amazon dionice kupili za 1 dolar, danas vam vrijedi 2.500, tako da imamo imamo mogućnost mi danas kupujemo kraj 13. uskoro 14. faza gdje već vidimo realan projekt da je nastao i da kreće ide prema naprijed. Tako da možemo sami odlučiti koliko želimo. A, gospođa Tong Wenhong je bila zaposlena kao e, portir u e, Alibabi i Jack Majo je ponudio 0,2% dionica i rekao je da će 100 milijardi dionica vrijediti kad izađe na burzu. Ona je bila nestrpljiva godinama, međutim 2014. 257 milijardi je vrijedilo kad je kompanija izašla na burzu, a ona je dobila 257, 257 milijuna dolara i danas je podpredsjednica. Dakle, imala je strpljenja i sačekala je, a mi imamo lijepu budućnost, imamo jedan prekrasan projekt koji uvijek možemo vidjeti u pravom izdanju, treba samo sjesti u avion, otići u Minsk, Marinu Gorka, za koji mjesec u Dubaji, a možda već ove ili sljedeće godine će krenuti izgradnje u našoj blizini, gdje ćemo i mi moći pješice, biciklom, motorom otići i slikati i vidjeti, a za koju godinu ćemo se i mi u Europi isto voziti sa ovim vozilima kompanija će izaći na vanjsku burzu kada bude kada bude izračunala da je dovoljno jaka da cijena od jednog dolara ne pada ispod i to je razlog zašto treba što više ciljani projekata ako budu imali desetak dobrih ciljanih projekata pogotovo ako koji milijardu dolara vrijedi neki projekt onda znamo da smo sigurni i da će naše dionice samo rasti i nećemo imati problema sa njima. Na burzi kada kompanija izađe van, ne znam da li će biti prvi šest mjeseci, dozvoljeno prodati, radi stabilizacije, ali nakon toga sigurno ako želite dio ili sve prodati ili jednostavno ostavite dionice da narastu na 10-15 dolara, živite od dividende i to je to. Prekardašili smo 6 minuta. Želim vam i dalje ugodnu večer. Hvala vam na strpljenju što ste me slušali i vidimo se uskoro po gradovima. Ovaj mjesec imamo suboticu, isplanirano čini mi se sada utorak, tako je, sedmi, onda 14. Ljubljana, 15. Pula, 16. Rijeka, 17. Zagreb i kraj mjeseca opet Makedoniju, a onda ćemo tu između ubaciti vjerojatno i Beograd, Novi Sad, to ćemo još sa kristijanom dogovoriti. Evo, hvala lijepo još jednom i čujemo se sljedeći put.